Povodom obilježavanja Dječjega tjedna koji se obilježava od 2. do 8. listopada, a sadrži bitne datume za djecu i osobe uključene u rad sa djecom, ja ću danas ukazati na problem nestanka djece. Svaki dan se skoro suočavamo sa vješću da se traga za nekim djetetom. Samo prošli tjedan tragalo se... Malo mir da kolegica može govoriti. Tragalo se za 4 djece sa područja istoka Hrvatske. Zastrašujući je podatak da u Europskoj uniji svake 2 minute nestane jedno dijete. U SAD-u situacija je još strašnija. Svakih 40 sekundi jedno dijete je oteto ili je nestalo. U Hrvatskoj se trenutno traga za 36 djece, to su podaci iz svibnja ove godine, a ukoliko se nešto hitno ne poduzme, stanje bi se moglo pogoršati. Slučajevi nestanka djece uvjetovani su različitim životnim okolnostima i događajima te zahtijevaju žurno postupanje stručnjaka institucija iz različitih resora, prije svega policije, socijalne skrbi, zdravstva, odgoja i obrazovanja i organizacije civilnog društva. Nestanci su rizični, iznimno su opasni događaji, posljedice koje mogu biti neprocjenjivo teške i fatalne za djecu koja se iz različitih razloga nađu u ovakvim teškim situacijama. U slučaju da dijete, odnosno maloljetna osoba nestane, svojom voljom pobjegne ili roditelji ili skrbnici ne znaju djetetovu lokaciju i posumnjaju da je dijete u riziku, prvi korak u postupanju je prijavljivanje policiji kako bi se na vrijeme započelo s traganjem. Međutim, moram naglasiti da ono što je jako loše, što nikako ne pomaže nestaloj djeci, je činjenica da ne postoje objedinjene pisane procedure i ujednačena praksa koja bi osigurala viši stupanj učinkovitosti i hitnosti u postupanju u slučaju nestanka djeteta, kao i postupanje nakon pronalaska nestaloga djeteta, i tu mislim konkretno na psihosocijalnu pomoć. Kako bi se ujednačilo postupanje različitih sudionika u postupcima nestanka djeteta, izrađen je prijedlog protokola o postupanju u slučaju nestanka djeteta. Ideja je bila da se jedinstvenim dokumentom, tim protokolom, utemeljenim na relevantnim europskim i nacionalnim propisima, urede načini i rokovi postupanja pojedinih tijela i organizacija, te prava i obveze roditelja, odnosno zakonskih zastupnika u procesu pronalaženja nestaloga djeteta. No ovaj protokol još uvijek nije usvojen na razini države, te se postupci u slučaju nestanka djece i dalje nisu ujednačili na razini Republike Hrvatske, što otežava već i onako tešku situaciju roditeljima i skrbnicima koji se nađu u situaciji da je njihovo dijete nestalo. I tako smo mi ponovno još jedna od rijetkih država u Europi koja nema konkretan protokol u ovako jako važnoj temi našega društva. Jer nestala djeca nisu samo statistički podaci, oni su živi, mali ljudi sa svojim problemima u kojima su se našli, i to ne svojom voljom, i na svima nama je da im prvenstveno pomognemo da se ne nađu u kategoriji nestalih, ako se to i dogodi, da sve institucije naprave apsolutno sve da se što prije pronađu, da dobiju potrebnu pomoć i šansu za neki bolji život. Stoga uz protokol vrlo je važno da se što prije i implementira i dokazani učinkoviti mehanizmi poput Amber Alert sustava, znači sustav uzbunjivanja šire javnosti u slučaju nestanka djeteta, koji su se pokazali učinkovitima kod nestanka djeteta za koje se smatra da je u životnoj opasnosti. Isto tako, ključan je i transparentan način traganja za djecom koji bi uključivao prikaz svih nužnih informacija koje mogu pomoći u potrazi, a posebno fotografija nestale djece u nacionalnoj evidenciji nestalih osoba, a koja je javno objavljena na službenim stranicama Vlade Republike Hrvatske. Prva 24 sata su ključna u potrazi za djecom, stoga ovim putem pozivam sve relevantne dionike za uključivanje i suradnju kako bi prevenirali slučajeve nestanka i bjegova djece, ali kako bi svako dijete, nestalo dijete, pronašlo svoj put kući. Odgovornost Vlade i nadležnih ministarstava je da si isti taj sustav uz donošenje protokola da se uvedu u Republiku Hrvatsku. Ne trebamo mi čekati da se i nama dogode scenarij sa tragičnim ishodima, nego moramo preventivno i to djelovati odmah. Jer dijete nikada nije problem, dijete je samo dijete.